U Republici Srpskoj Federaciji BiH sutra ujutru biće oblačno, na jugu i zapadu vjetrovito uz kišu, u ostalim predjelima suvo. Tokom prijepodneva i sredinom dana kiša će se premještati od zapada i juga ka istoku i sjeveru. Kasnije popodne i uveče padavine slabe i prestaju, dok će na jugu i dalje ponegdje padati kiša. Današnja temperatura vazduha iznosi od 23 do 28, u višim predjelima od 19, a sutra će biti od 19 do 27, u višim predjelima od 15. U srijedu promjenjivo vrijeme u smjenu sunčanih i oblačnih perioda sa povremenom kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Temperatura vazduha od 18 do 25, u višim predjelima od 14. U četvrtak toplo, vjetrovito uz sunčane periode i promjenjivu oblačnost. Slaba kiša će padati samo ponegdje na jugu. Temperatura vazduha od 23 do 29, u višim predjelima od 19. U petak toplo, vjetrovito i promjenjivo oblačno vrijeme uz sunčane periode. Temperatura vazduha od 25 do 30, u višim predjelima od 21 stepen Celzijusa.